Evo, coach i u trećem kolu uvjerljiva pobjeda. Da, danas smo bili tim, baš smo odigrali onako kako smo dogovorili, momci su bili angažirani, ispoštovali smo ono iz slačionice što je najvažnije, uspjeli smo anulirati nedostatak visokih igrača koji se uopće nije primijetio, slobodna bacanja 13-14, svaki respekt, znači momci su bili maksimalno glavom unutra i posljedica toga je ova razlika. Drago mi da su svi igrali, da svi su sudjelovali u pobjedi i još jednom čestitam momcima svaki čast. Taj izostanak Bošnjaka i Ušića je bio problem na početku utakmice, međutim uspjeli ste anulirati Pa taj je izostanak. Stipe dugo van treninga, uspjeli smo nekako to zaliječiti. Leon je odigrao na nivou, Jacović na nivou i stvarno nije se vidjelo da imamo ikakav problem sa branjenjem unutarnje igre za Gruđa. Evo, Petar Dubelj, poslovično jedan od najboljih nastavaka one lanjske sjajne sezone i danas preko 20 valorizacija. Da, pa dobro, zadovoljni sa svojom igrom, ali prvenstveno ovo je bila danas timska pobjeda, svi igrači su dali svoj doprinos, imali smo problema s ozljedama, nedostatak, pogotovo visoka linija, ali to su igrači koji igraju inače na bekovskim pozicijama dobro pokrili, tako da ovo je prvenstveno timska pobjeda. Sjajno, eto, u ovoj sezoni još bez poraza u službenim utakmicama. Pa tako je, da, dobro igramo, dobra smo ekipa, nadam se samo da ćemo tako nastaviti i idemo osvojiti.